Velik broj naših sugrađana živi izvan centra Zaboka. Od Špičkovine, Dubrave, Zabočke i Bračaka na istoku, do Guboševa, Martinišća, Prosjenika Guboševskog i Začevskog na zapadu. Naši mjesni odbori su temelj društva. Želimo da se naša naselja ravnomjerno razvijaju. Izgrađena infrastruktura, uređene nerazvrstane ceste, nogostupi i autobusne stanice za sigurnost naše djece i sugrađana, to će nam biti standard za svako naselje, za svaku ulicu bez kompromisa. Najveće bogatstvo mjesnih odbora su njegovi stanovnici, brižni ljudi koji vole svoje naselje, svoju ulicu. Zato će mjesni odbori imati vlastita sredstva kojima će namjenski samostalno raspolagati za realizaciju ulaganja i projekata. Meni je svako zabočko naselje jednako bitno. Nećemo zaboraviti niti jednu ulicu, niti jedno naselje. Zabočani moraju imati ravnopravne uvjete života. Podržite me na izborima za gradonačelnika i jamčim vam, Zabok će biti jaki grad. Sad je biti.